Ćao. Kad ste posljednji put sudjelovali kao akter u nekom udvaranju, koketiranju ili zavođenju? I kako je to završilo? Pozivam vas da se malo vratite u taj svoj posljednji pokušaj i da pokušate sa mnom revidirati što se točno događalo. I kako god da je to završilo, da li vam je bilo drago ili krivo nakon toga, želim vas podsjetiti na dvije najvažnije stvari. Prvo, ljudi nisu loši i nemaju, generalno najčešće nemaju loše namjere, ali ljudi najčešće ne znaju bolje. A druga stvar je, kako god da je završilo, odlično je da ste bili aktivni. Zato jer u životu se ne dižemo na razinu vlastitih kapaciteta, nego apsolutno uvijek padamo na razinu vlastitog treninga. Pa ovo smatrajte jednim malim treningom erotske inteligencije, naročito ako dugo niste bili aktivni po tom pitanju. Šalu na stranu, udvaranje je fantastična stvar gdje se osoba koja vam se udvara, ili ako ste vi ta osoba koja se udvara, doista ima namjeru dubokog emocionalnog povezivanja. I onda se u startu zaista ponaša kao na dvoru jer se želi pokazati u svom ponekad nestvarno najboljem svjetlu. Ali ono što se vidi, što se uvijek može od prve prepoznati, da osoba ima jako dobre namjere. I to se na njoj vidi, to se jednostavno osjeti. Osoba koja samo koketira, ona zapravo samo istražuje da li biste vi stvarno pristali biti s njom kada bi ona to uistinu htjela. I kada dobije potvrdu, vrlo često se događa sljedeći scenario, da kada dobije to što je htjela, vrlo brzo se događa hlađenje i osoba se povlači iz odnosa, jer njoj je samo trebala potvrda, ta neka potvrda koja će biti potvrda njezine vrijednosti izvana, ona je dobila ono što je htjela i nema tu više što istraživati. Dakle, koketiranje je samo istraživanje, samo opipavanje terena. Zato ako želite zapravo s nekim imati pravu šansu, nemojte slučajno s njim nikad koketirati. Nemojte samo istraživati, nego idite isprva otvoreno prijateljski. To će biti bolja strategija. Osoba koja zavodi se često ponaša vrlo slično osobi koja zaista udvara. Međutim, osoba vas navodi na pogrešan trag namjerno kako bi od vas dobila nešto što želi. Ponekad je to nešto vrlo simbolično. Možda samo želi nekoga učiniti ljubomornim. Možda samo želi dodati, odnosno saznati neku informaciju od vas. Što god, nema namjeru nikakvog vezivanja, nema nikakve planove s vama, osim dobiti to nešto što treba. Nekad je to materijalna korist, nekad je to seks na brzinu, da vidi da li ga može dobiti, ali igra ulogu i to se prepoznaje na čovjeku. Vidite kad netko samo igra ulogu i jedna stvar po kojoj se to igranje uloge znatno ističe od svih ostalih načina erotskog izražavanja, je ta što ta osoba ima zapravo potrebu uvijek stvari požurivati. Jako joj se žuri dobiti to što želi. Kada se osoba tako ponaša, osoba samo zavodi. I sada kako god da ste zaključili što je bio vaš posljednji aranžman, posljednji pokušaj, događaj u kojem ste sudjelovali aktivno, kao akter jednog od zanimljivih načina komunikacije, erotske komunikacije, moram vam reći da što god mislili, dobro je da ste istraživali, dobro je da ste bili prisutni i aktivni, zato jer ne možete čekati da bi postali spremni. Krenete i postanete spremni usput. To je jedini način jer samo pouzdanje
se gradi sa svakim novim pokušajem. Što više pokušaja, to su šanse bolje i to je samopouzdanje veće. Želim vam da budete aktivni, da razvijate svoju socijalnu inteligenciju, naročito njezin dio zvan erotska inteligencija, kako bi što bolje prepoznavali što osoba koja dolazi pred vas zapravo radi. Da li koketira, da li zavodi, da li udvara. Vrlo je važno to znati, zato vježbajte, trenirajte, budite aktivni. Želim vam puno sreće u tome. Ćao!